konferencije su opet dokumenti i papiri koje smo dobili od radnika i bivših radnika rafinerije Sisak. Vidjet ćete da prvo imamo pismo koje su, najprije su pismo, znači radnici rafinerije Sisak uputili predsjedniku Republike Hrvatske Zoranu Milanoviću, negdje u 8. mjesecu. Odgovor su čekali negdje 2,5 mjeseca da bi ured predsjednika Milanovića kurtoazno naslijedio njihovo pismo u kojem je bilo znači rečeno da će dobiti otkaze i imena 250 ljudi koji su na tom spisku za otkaze. Proslijedio kurtoazno znači ministru Ćoriću i njegovoj ministarstvu. Radnici su nakon toga, znači nakon 2,5 mjeseca zaprimili odgovor ureda predsjednika Republike gdje se vidi znači, što je ministar Ćorić govorio i kako je opisao ovu situaciju. Ono što možemo reći da iz tog odgovora možemo zaključiti je prvo da se u Hrvatskoj, i to ne samo iz ovog odgovora, nego iz niza situacija kojima svjedočimo u zadnje vrijeme, kriminalizira radnička borba. A s obzirom da će danas biti i glasanje o povjerenju ministru Ćoriću, treba reći i da je riječ o tome da se njega tereti za neke kriminalne afere, ali postoje sasvim prezentne stvari koje mu treba staviti na teret. Prije svega, reći ću da u tom odgovoru ministar Ćorić navodi kako su organizacijske promjene, ono što je bilo potrebno da radnici dobiju otkaz, obuhvatile radnike koji su, kaže, već dulje vremena oslobođeni od obaveze rada, navodno zbog smanjenog opsega aktivnosti rafinerije. Radnici, bivši radnici su nam se obratili upravo zato da demantiraju ovakve ocjene, znajući i shvatujući da se njih postalo na, kako on kaže, slobodno radno, slobodno, budu oslobođeni od obaveze rada, u korona krizi, što je samo bila legitimacija da se napravi ono što se već godinama čini sa rafinerijom Sisak i sa INOM, a to je ostvarivanje interesa mađarskog MOL-a, korporacije koja nije u interesu da imamo rafineriju Sisak, da imamo zaposlene ljude, da se tamo nešto proizvodi. Znači, ono što su radnici poručili je da je to samo pusta priča. Možemo tome dodati, znači ocjeni radnika je to da će MOL biti da ove godine isplaćeno preko 300 milijuna kuna, da će i ove godine INA isplatiti dividendu unatoč navodnim gubicima kojima opravdava otkaze i da je prošle godine INA ostvarila dobit od 600 milijuna kuna, a godinu prije čak 1,3 milijarde kuna. Znači, otkazi radnicima nisu popravljeni.